Poštovani rektore, prorektori, pomoćnici rektora, dekani, profesori, sudionici konferencije i najvažnije studenti, dobar vam dan i dobrodošli na 8. Međunarodnu znanstveno-stručnu konferenciju PR, Media i Sport Days na Sveučilištu u Mostaru. Program konferencije je podijeljen na više od 30 izlaganja u 5 sekcija, odnosi s javnošću, mediji, sport, studentska sekcija, kao i novost na konferenciji sekcija poster prezentacije na temu umjetna inteligencija u odnosima s javnošću, medijima i sportu. Osim 5 sekcija, tu su i 3 panela. PR panel s temom umjetna inteligencija u odnosima s javnošću, trendovi i perspektive, medijski panel primjena umjetne inteligencije u medijskoj produkciji te sportski panel s temom analitika u modernom nogometu na kojima će sudjelovati stručnjaci iz navedenih područja. Organizatori ovogodišnje konferencije su studij odnosa s javnošću i studij novinarstva Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, a međunarodni suorganizatori su Fakultet za audiovizualne medije i kreativne tehnologije Sveučilišta primijenjenih znanosti Inland Norveška i Sveučilište Sjever iz Republike Hrvatske. Na samom početku pozivam rektora Sveučilišta u Mostaru, profesora doktora Zorana Tomića, da nam se obrati. Rektore, izvolite. Hvala lijepo, poštovane dame i gospodo, cijenjena akademska zajednico iz Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske, Norveške, a budući imamo suvremeni studio sveučilišne televizije, kada pozdravljamo, možemo slobodno pozdraviti cijeli svijet. I to je snaga ovog mjesta, to je snaga ove konferencije, to je snaga svih nas koji sudjelujemo na ovoj konferenciji, 8. godinu. Točno se sjećam trenutka lucida intervala, kada sam čuvao svog Gabriela na igralištu i kada sam napisao ciljeve ove konferencije. Okupio sjajan tim i rekao idemo. Razmišljajući, kakav je to studij, kakvo je to informacijsko-komunikacijsko polje koje neće imati svoju konferenciju da firmira znanje, istraživanje, ideje i sve ono što ide s tim. Ali znajući da takvi proizvodi već postoje, ono što je prvo pitanje kod takvih pristupa je po čemu ćemo biti drugačiji? Što je to konkurentnost našeg proizvoda? Onda smo se bazično odlučili, ne znam koliko smo uspjeli, ali uvjeren sam da nam izvrsno ide, ne dobro nego izvrsno, jer što set godin u plavoj kravi, malo prije sam to spominjao, kaže vrlo dobro je loše. Nas ne zadovoljava vrlo dobro, nego želimo raditi izvrsnu priču. U fokusu, u središtu smo postavili studente. I zato je ova konferencija značajna, jer su nam tu studenti, koji će dobiti puno više informacija, podataka, informacija i znanja, nego što će to dobiti na predavanjima, nego što će to pročitati. Slušati Đorđa na jednoj ovakvoj konferenciji je bogatstvo. Slušati neke od vas je bogatstvo. I s te strane posebno pozdravljam sve one koji izlažu, ali posebno pozdravljam i sve vas koji ste godinama s nama. Pa gledam i Đorđa, pa gledam i Milicu, pa naše prijatelje sa Sveučilišta Sjever i sve vas na Sveučilištu Mostaru. To je naša snaga. A sad ćemo vidjeti da je s nama i Norveška. Bio je Dubaji. Bili su druga sveučilišta i bit će još sveučilišta. To je PR Days, zamišljen kao takav. Proširio se na mediju, a kasnije i na sport. I to je naša specifičnost. Ne natječemo se ni s kim. Pričamo svoju priču. Gradimo svoj identitet. Ali pazite, ponedjeljak smo imali zadnji organizacijski odbor i briefing, i zahvaljujem se predsjedniku organizacijskog odbora, gdje smo rekli, nadilazimo naš prostor. Nadilazimo okruženje. Ne da smo bolji, nego moramo više. Kad kaže nadilazimo, moramo više.
moramo ići dalje. Iskoristit ćemo međunarodnu infrastrukturu sveučilišta u Mostaru i ovaj proizvod izvest. Izvest ga u Europu, izvest ga u svijet, izvest ga u Kinu i druge zemlje u svijetu. I da, vrlo brzo ćemo ponuditi platformu za to. Zato posebno se želim zahvaliti dekanu i vodstvu Filozofskog fakulteta i sveučilišta u Mostaru, jer su ovo studiji matičnost Filozofskog fakulteta i bez te potpore mi ne bi danas bili ovdje, ne bi bili na toj razini, ne bi bili u ovom ovdje studiju koji mislimo da sa svom svojom infrastrukturom čini jednu posebnost, jednu snagu, čini ono da smo konkurentni, pa ako hoćete i drugačiji. E vidite, sve kad ovo kažemo, onda se pozivamo na sinergiju, na zajedničke mogućnosti, zajedničko znanje i na zajedničku želju da mijenjamo svijet u odnosu kakav je danas. I zato je tema umjetna inteligencija. Kada smo raspravljali o umjetnoj inteligenciji, odnosima s javnošću, prošle godine smo znali da će to biti tema, onda smo malo googlali i vidjeli, primjera radi, da Englezi već 2018. rade radionice na ovom području. Ja sam rekao, otprilike kasnimo 4 godine. A idemo sad malo ubrzati. Ovih dana ćemo zajedno s vama promišljati što je sljedeća tema naše konferencije, naravno o tome će govoriti naš predsjednik organizacijskog odbora, da bi mogli biti konkurentni, da pratimo svijet i da s druge strane pomažemo našim studentima da se konektiraju na konkurentno znanje. Kad govorimo konkurentno znanje, onda se zna naš okvir, to je europski obrazovni okvir, ali znanje koje je dostupno svima nama. Na kraju, najavljujući novu jednu perspektivu, jedan novi iskorak, globalni, smatrajući da smo nadišli ovu razinu organizacije, a ta 10. konferencija treba odgovoriti na ono što mi danas ovdje govorimo, ja pozdravljam i vodstvo sveučilišta u Mostaru, naše prorektore, dekane koji su ovdje, jer bez njihove podrške ne bi bilo ovakve snage sveučilišta kad je u pitanju promišljanje i rad u informacijsko-komunikacijskom području kojem mi pripadamo i u okviru kojeg se ova konferencija održava. Na kraju, hvala vam svima što sudjelujete u ovoj konferenciji. Imamo želju da je podignemo, kao što ste čuli, na višu razinu, ali to nećemo bez vas. Svaka vaša participacija, svako vaše sudjelovanje je snaga onoga što mi želimo. I zato vas pozivam, budite i dalje s nama. Ovo je platforma gdje možemo izraziti svoje ideje. Jer ovaj sustav prati i naša web stranica, ovaj sustav prati i naši portali, naša televizija, naš vodkast i druge društvene mreže. I ono što je najvažnije, Tomo, molim te, taj prvi časopis malo ću ukrasti pozornosti Davorki. Davorka, hvala, hvala od srca. Ovu konferenciju prati časopis kojeg su izdaju Filozofski fakultet, Dražene, hvala od srca na suportu, i sveučilišta u Mostaru. Ove godine smo broj 10 posvetili 100 godina prvoj knjizi s područja PR-a, o knjizi Edwarda Bernaysa, Kristaliziranje javnog mijenja. I ono što je manje ili više poznato, otkupili smo prava za publiciranje te knjige na sveučilištu u Mostaru. Davorka, radiš ogroman posao, radiš strateški posao, unapređuješ ovu konferenciju. Hvala, znam da je dio ove konferencije i ovaj časopis, koju, by the way, vidite, lik Edwarda Bernaysa je generirala umjetna inteligencija. A umjetnu inteligenciju smo započeli. Prvo uvodno predavanje će imati naš profesor umjetne inteligencije. Predstavili smo udžbenik i Tomo, hvala ti za taj napor, tebi i tvojim suradnicima, Borisu, jer potvrđujete da mi imamo viziju. Ali ta vizija ne znači ništa ako svi skupa
nismo zajedno. I Norveška, i Hrvatska, i Srbija, i sve druge zemlje koje su sudjelovali u organizaciji ove konferencije. Mi smo snaga, ne pojedinac, nego svi skupa. Hvala vam lijepo i radujem se da ćemo se ovih dana družiti na još jednoj konferenciji PR, Media i Sport Days. Hvala lijepo. Hvala rektoru Tomiću, a kako sam kazala, jedan od suorganizatora je Sveučilište Sjever iz Hrvatske. Rektor profesor dr. Marin Milković je bio spriječen danas sudjelovati, ali je pružio svoju punu podršku organizaciji ove konferencije, te je pokazao još jednom da je prijatelj kako konferencije, tako i Sveučilišta u Mostaru, pa pogledajmo njegovo video obraćanje. Poštovane kolegice i kolege, cijenjeni organizatori i sudionici Međunarodne znanstveno-stručne konferencije PR, Media and Sport Days Mostarensis. Iznimno mi je zadovoljstvo što je Sveučilište Sjever i ove godine suorganizator ove tradicionalno uspješne konferencije iz područja odnosa s javnošću, integrirane komunikacije i medija. Sveučilište Sjever i samo obrazuje studente na preddiplomskoj, diplomskoj i doktorskoj razini, te ima angažiranu znanstvenu djelatnost u području informacijskih i komunikacijskih znanosti. Pokazate koliko organizatori ovoga skupa prate aktualne suvremene svjetske trendove i razumiju nužnost i potrebu znanstvenog pristupa istih, je odabir ključne teme konferencije, koja se ove godine odnosi na primjenu umjetne inteligencije u odnosima s javnošću, medijima i sportu. Iskreno mi je žao što zbog neodgodivih obaveza, naime u isto vrijeme održava se Dan sveučilišta u Zagrebu, ove godine neću moći biti s vama, no želim vam u ova tri dana trajanja skupa kvalitetan i zanimljiv te uspješan rad. Svako dobro. A zapravo ne moramo svijet dovesti sebe, odnosno mi smo, kako je rektor kazao, ovim modernim studijem zapravo dio svijeta. Tako da Fakultet za audiovizualne medije i kreativne tehnologije Sveučilišta primijenjenih znanosti Inland Norveška naš je partner konferencije već drugu godinu. Poslušajmo pozdravno obraćanje profesorice doktorice Steen Gronwald, prorektorice za znanost navedenog sveučilišta. Ladies and gentlemen, distinguished guests and audience, it is an honor to be given this opportunity to address and welcome you all participating in this event. First of all, I would like to thank the Rector of the University of Mostar for inviting Inland Norway University of Applied Sciences to be a co-organizer of this event and for inviting us to participate with this welcoming speech in the opening ceremony of the conference. We are proud to be invited into this International Scientific Expert Conference with the title Artificial Intelligence in Public Relations, Media and Sport. I am convinced that the most important question we address when it comes to AI is how do we want to use this tool in shaping our future? And it is really important that we facilitate and raise the discussion together with our students and together with our community. We have to show our societal engagement. AI is already here, and we have to take on our responsibility in research, education, dissemination, and in communication. One of my colleagues at Inland Norway University of Applied Sciences, Associate Professor Mrs. Anna Drostovich, will during this conference give a talk with the title Imitation Games, Preparing for the So-Called Intelligent Voice Assistants. In spoken linguistic interactions, voice, as well as one's matter of speaking, often convey rich information, not only about a speaker's emotional states and attitudes, but also about their identity, including information about their age and background. Technologies that trade on these features of spoken communication are on the rise. New voice and speech technologies often rely on artificial intelligence programs and are developed with an aim to recognize and process human speech, as well as to imitate speech and voice production.
So-called intelligence voice assistants such as Alexa or Siri have become popular commercial services around the world. Voice and speech technologies are also being developed to aid services in public sectors such as healthcare and education. She will provide a critical assessment of designing voice assistants to imitate seemingly appealing conversational participants. The topic and the goal of this conference is of high importance: to really open a dialogue and discussion with an emphasis on research and future trends in the profession of communication and related disciplines and encourage us all to create and accept professional standards and ethical principles cannot be held high enough. In our common context, with complex problems to solve, we do not only have to ask which footprints we are leaving behind. We need to focus on what handprints we all can give. What can we achieve if we work together and develop our professional standards for a common good? From inland Norway, we are honored to stand together with the University of Mostar in wishing you all the best in organizing the conference. We look forward to exploring the topics together, both through this conference, but also in the time to come. We hope that you will all enjoy. Thank you. Hvala profesorici Gronwald, a organizacija konferencije je poprilično stresan proces. Ali uz dobar tim sve je moguće. Na čelu tima predsjednik organizacijskog odbora, docent dr. Marijan Primorac. Marijane, izvoli. Hvala Majo na lijepom uvodu. Poštovani rektore, poštovani cijenjeni suorganizatori, članovi i članice Senata Sveučilišta u Mostaru, poštovani dekani i prorektorice, čast mi je zadovoljstvo obratiti vam se ispred organizacijskog odbora naše konferencije. Kao što je Maja rekla, stresan posao, kao što je rektor rekao, lideri, uvijek jedan do dva koraka ispred. Ja neću puno dužiti, reći ću samo da smo na početku imali malu zadršku. Tema umjetne inteligencije u ovim oblastima je nešto što je novina kad se radi o konferencijama. Međutim, zadovoljstvo mi je ustvrditi da već početnim dijelom naše konferencije, studentskom sekcijom i predstavljanjem knjige, idemo u dobrom smjeru. Siguran sam da ćemo ova tri dana dubinski obraditi temu, spoznati što su to trendovi u ovim oblastima i postaviti smjernice za optimalno i učinkovito korištenje alata umjetne inteligencije u odnosima s javnošću, medijima i sportu. Pripremajući se za ovaj govor, tražio sam neke inspirativne dijelove i citate, pa sam tako naišao u jedan citat od poznatog inovatora Thomasa Edisona. On je jednom prilikom rekao: nisam uspio stvoriti žarulju u samo nekoliko koraka. Pronašao sam tisuće načina kako ne stvoriti žarulju. Međutim, siguran sam da ovom konferencijom dolazimo jedan korak bliže da upalimo žarulje u našim oblastima kada je ova tema u pitanju. Drago mi je da smo danas opet svi skupa, drago mi je da postoji ta sinergija i prije svega želim da uživate u narodna tri dana, tri dana inspiracije, razmjene znanja i prije svega prijateljstva. Hvala vam na dolasku i proglašavam konferenciju svečano otvorenu.